Tevex, pokrovitelj emisije Pun pogodak. Dobrovečer, cijenjeni gledatelji, dobrodošli u Pun pogodak i večeras se družimo s vama uživo iz studija Slavonske televizije. Nudimo zanimljive sportske teme, a doista ih je bilo najviše proteklog vikenda. Ono što je bilo, ajmo reći, vrlo pozitivno u Osijeku je to jučerašnja futsal utakmica gdje su igrači Osijeka u kvalifikacijama za povratak u prvu ligu pobijedili Torcidu uvjerljivo u dvorani Zrinjevac pred osječkom kohortom i to će biti jedan dio emisije u drugome dijelu. Pratit ćemo i onu posljednju utakmicu, naravno, Osječana i vjerujemo da će izboriti taj plasman u prvu ligu. Veći dio ćemo pričati o nogometu. Ima tu priča i o američkom nogometu. Također jedan zanimljivi turnir je održan u Osijeku. Isto tako o tenisu pa i zanimljivom street race-u, najava onog što nas čeka sljedeći vikend. Za sam početak priča o trećoj HNL nešto kasnije, ali u razgovoru sa mojim gostom i o prvoj HNL. Završnica sezone je u oba natjecanja, odnosno prva HNL je završena sa utakmicama 36. kola. Meni je drago pričati sa mojim glavnim gostom. Večeras to je Robert Špehar, trener nogometnog kluba Marson, inače legenda HNL-a NK Osijeka. Roberte, dobroveče, dobrodošao u našu emisiju. Dobroveče tebi i svim gledateljima. Za početak, prvo čestitke i krenut ćemo sa trećom HNL. Još jedna pobjeda Marsonije protiv Sloge Nove Gradiške na domaćem terenu. Vi ste najuspješnija momčad proljeća, a to možete i potvrditi u sljedećem kolu ako ostvarite pobjedu. Preporod se taj dogodio tvojim dolaskom. Bili su loši rezultati prošle jeseni i kada si došao na proljeće, odnosno ove godine, doista niz od 12 kola bez poraza u 16 kola proljeća, samo jedan poraz. Jeste, Roberte, to očekivali? Pa naravno sam se nadao, da se nisam nadao ne bi došao za trenera. Naravno, pozvan sam od mojih prijatelja iz Marsonije da pokušamo spasiti lošu prvi dio sezone. Osjećaji su mi zaista pomiješani, osjećaj ponosa i tuge. Ponosa jer moram čestitati svojim dečkima kako smo krenili od priprema sa samo 3-4 seniorska igrača i sa 13-14 juniora, da bi se maltene pred prvo kolo pojačali sa 4-5 igrača seniorskih koje je trebalo i uklopiti u sastav, napraviti ekipu i atmosferu. A usput jedan pressing i situacija igračima da svaku utakmicu moraju dobiti, jer svaki poraz bi nas totalno udalio ne samo od cilja da probamo stići ove gore, nego da i ostvarimo to četvrto mjesto. Jer znamo da smo na polusezoni imali isto bodova sa Slavonijom iz Požege i Đakovo. Tako da u uvjetima gdje smo igrali, nismo igrali na svom stadionu, to je isto maltene cijelu polusezonu igramo u gostima, bez obzira što smo primljeni od naših prijatelja iz Željezničara. Dobro, ali nije to isti onaj osjećaj kad igraš na svom stadionu. Kada to sve o tome razmislim i uklopim, moram čestitati svojim dečkima na ovim uspjesima i ponosan sam na njih. Nadam se eto da ćemo i u ovom zadnjem kolu ostvariti pobjedu i završiti sezonu u velikom stilu. Imamo i neke svoje motive u kupu kojeg nismo osvojili još od 2018. kad sam zadnji put bio u klubu. Tako da zaista sam ponosan na njih i čestitao bi im, a isto vrijeme sam tužan jer eto, uz sve te uspjehe, uz sav taj niz, jednostavno toliko je bila loša prvi dio sezone i toliko je velika bila razlika bodovna da nismo uspjeli stići kad bi gledali cijelu sezonu ove ostale i da li će to četvrto mjesto i u kojim kombinacijama ipak voditi u tu treću jedinstvenu ligu, ne znam, ali me srce boli zbog Marsonije da
da na kraju uz ovakvu polusezonu i uz ime i rejting koji ima, da na kraju završi u četvrtoj ligi. Tako je, to smo baš evo, tijeli reći, ostavit ćemo se sada u ovom 33. kolu, pogledat ćemo rezultate i ljestvicu, što si rekao, prve tri ekipe za sada, to se znalo će ostati u jedinstvenoj ligi, ne znam se sad. I bilo bi šteta da Marsonija to ne bude, koja je sad četvrta, evo pogledat ćemo prvo rezultate. Dakle, Slavija Pleternica, Slavonac Bukovlje 3-0, Croatia Đakovo Čepin 2-0, Slavonija Vutex 5-1, Belišće Kutjevo 5-3, Omladinac Bedem 0-1, Darda je pobijedila Našk sa 3-1, Vukovar i Graničar su igrali neriješeno 1-1, kao i Orioli Zrinski Jurjevac. Dakle, prve dvije ekipe su uzeli samo bod u ovom kolu i pobjeda Marsonije protiv Sloge. I sada, Roberte, nakon 33. kola, dakle, Vukovar je prvi sa bodom više od Zrinskoga, a Belišće treće sa 74 boda, imaju 4, odnosno 5 bodova manje, i tu je Marsonija sa 67. Ali ovo što smo pričali, vi ste prošlo kolo pobijedili taj Zrinski iz Jurjevca koji je bio lider, bio prvi na ljestvici, i s tim porazom koji je jedini poraz Zrinskog ovog proljeća ste ga skinuli s prvoga mjesta. I to je još jedan dokaz da vaša ekipa je toliko kvalitetna da ti rezultati nisu slučajni, da je jesen bila bolja, da bi svi borili za to prvo mjesto. Pa bi sigurno. Mislim da jednostavno Marson je pogriješio nekim procjenama u prvom dijelu sezone. Klub je vjerojatno u dobroj volji prepušten nekim njemačkim investitorima koji su dobili neke igrače i tako. Prvi dio sezone jednostavno je izgubljen bio, promašen. Na kraju, na inicijativu Dragana Marića koji se vratio u klub, sam ja vraćen za trenera. Predsjednik Galović je uspio dovesti 3-4 pojačanja koliko se moglo na brzinu stići. Ja sam to sve morao uklopiti sa svojim pomoćnikom Čanićem, bivšim igračem. Zaista, to je premalo. Marsoni treba da svi zajedno budu, da cijeli grad bude s njim. Mi imamo sjajne navijače, Legija nas je pratila cijelu polusezonu i zaista smo napravili velike stvari. A što se tiče ove utakmice sa Zrinskim, ja sam rekao kao i svaku utakmicu. Bilo je tu veliki pritisak, kada se razumijemo. Nije bilo lako doći prvaku koji nema poraza. Ja sam svojim dečkima rekao u stočionici, ne igramo ni za Vukovar koji se bori sa Zrinskim, niti protiv Zrinskog, nego igramo za Marsoniju. I tako su dečki igrali i zaista smo zasluženo pobijedili. Da, evo, dogledamo neke od pogodaka Marsonije. Spomenuo si zapravo i navijače Legiju, znači jedna sjajna atmosfera, pa znamo Marsoniju i tradicija kakva je kluba koji je igrao i u prvoj ligi. Zbog toga je šteta što se možda neće i ove sezone napraviti taj iskorak, ako ne bude taj skok u viši rang, ali kakav je potencijal, Roberte, sam si rekao, mislim da je dosta mladih igrača i ti si im dao podršku, odnosno prigodu da se pokaže. Gotovo u nekim utakmicama i sad je bilo, jel, mlađih igra. Znači, potencijal je postojan u klubu i sljedeće sezone Marsonija može iz vlastitog kadra stvoriti jednu dobru ekipu. Jel, hoćeš izdvojiti neke ili... To je veliki dobitak. Izuzetno mi je drago da smo eto i to uspjeli. Bez obzira što smo imali veliki imperativ na svakoj utakmici pobijediti, gledali smo da stavljamo mlade igrače. Evo, na ovoj zadnjoj utakmici, u prvih 11 je bilo 5 mlađih. Na klupi smo imali još 5 mlađih i to 2 kadeta koji smo uveli u igru. To je sve budućnost Marsonije. I uz ovih 5-6 senatora, što se kaže, koji su iznijeli, naravno, da ih sve ne spominjem, ovi stariji igrači na čelu sa kapetanom Balentovićem su, naravno, vodili te mlade igrače. Napravili smo jednu sjajnu atmosferu, napravili smo jedan prekrasan niz, zaista jedno proljeće za pamćenje i, nažalost, eto, kako stvari stoje, neće biti dovoljno. Zaista svi želim jedan apel i za grad i za klub, da svi sjednu, jer Marsonija zaslužuje da igra ne samo drugu ligu, nego u budućnosti prvu. Znamo da se evo, gradi novi stadion, ali isto tako uspjesi na svim nivoima, od omladinske škole do seniora, mora biti isto u prvom planu. Ja se nadam da u budućnosti će Marsonija doći na taj nivo da će igrati ponovo prvoligaški nogomet. Samo još jedna rečenica, ovako je trećoj HNL, već smo o tome prije pričali. Kako komentiraš uopće ovaj sustav natjecanja, dakle sad što će biti promjena u sljedeće sezone, da se stvara jedinstvena treća liga, samo tri kluba iz ove skupine, Istok po tome bi trebala ostati u toj trećoj ligi, s tim da i prvak koji bude ili Zrinski ili Vukovar će igrati te kvalifikacije sa ostala četiri kluba i teško će i tu izboriti plasman u viši rang. Koliko je to dobro, koliko loše za naš nogomet? Za te klubove? Ja mogu reći da je ova treća liga što smo sad igrali zaista vrlo kvalitetna,
A ovo je jedan povijesni iskorak i jedan pokus, nadam se da će biti uspješan, koji sigurno mora donijeti kvalitetu, a sada je pitanje samo da li to klubovi će moći financijski izdržati, ti koji će igrati u ligu. Nadam se da hoće, bit će tu pomoć i od HNS-a, koliko vidim, u nekom smislu financijskom. Bit će sigurno dobro što se tiče kvalitete, ali da li će to moći igrati ti klubovi, ćemo vidjeti. Nažalost, ova liga koja je sad, će odlaskom ovih najboljih u viši rang izgubiti na kvaliteti i na zanimljivosti. Vrlo je bila zanimljiva ova polusezona, zaista u trećoj ligi i borbi ovoj gore za vrh i ovoj borbi za treću ligu i za drugu ligu, kako će se već zvati. Tako da, naravno da pozdravljam svaku novu inicijativu koja će donijeti kvalitet, a sada se pravi nova, znači druga liga, nova treća liga, tako da bit će samo 16 klubova, znamo da je bilo 5 klubova po 18 i 12, skoro 100 klubova, a sad će biti samo 16, naravno će to donijeti jedan iskorak u kvaliteti. Da, moramo da, Roberte, malo i o tebi zapravo kao treneru. Rezultati su tu vidljivi, zapravo gdje god si vodio ekipu si napravio taj iskorak i ajmo reći čak plasman u viši rang. Sjetimo se Višnjeca kojeg si uveo iz četvrte u treću ligu, pa sa Slavonijom Požegom si osvojio županijski kup sa Marsonijom. Nakon duže vremena županijski kup, sada ovaj preporod na proljeće s Marsonijom. Što misliš više, naravno uz igračke, odnosno trenerske kvalitete koje vjerujem i da imaš, odnosno da cijeniš sam te svoje, to igračko ime poznato koje zapravo digneš, ti imaš taj autoritet neki kod igrača, vjerojatno stvoriš atmosferu. Što misliš da je ono značajno kad, evo, možeš i iz prve ruke sa dečki iz Marsonije, kad si se vratio, kad si ih preuzeo, kako je ekipa, kako su dečki reagirali za tebe kao trenera? Pa naravno da oni respektuju moju karijeru, ali isto tako ja svaki put kad dođem u te sredine, ja kažem da respektujem njih. To mora biti jedno uzajamno poštovanje i na kraju krajeva u istom smo klubu, imamo iste ciljeve. I onda to, naravno, niti ja želim puno biti iznad njih. Naravno da moram biti ispred njih kao trener, ali jedno uzajamno poštovanje, na kraju kvalitetan rad i disciplina, na kraju donese rezultat. To su sve mladi dečki, kvalitetni. Puno tu ima igrača, vjerujte mi, koji će sigurno, evo i mlade što smo iznjedrili ovu polusezonu, danas sutra sigurno igrati prvoligaški nogomet. Puno kvalitetnih igrača i budućnosti za Marsoniju i za hrvatski nogomet. Eto, moje ambicije trenerske, puno ljudi mene pita zašto ne idem dalje od treće lige. Ja jednostavno ne želim prihvatiti neke klubove, bez obzira može to biti prva i druga liga, ako nisu ambiciozne, ako nisu sređene. Rađe ću, kao što sam ovo prihvatio Marsoniju, sa srcem, to su moji prijatelji, odraditi tako nego ići u neke avanture kao prve lige, a u stvari nije to to. Znači, ja zaista mislim da mogu voditi, ne samo prvoligaše klubove, da mogu kvalitetno voditi i ligu petice. Naravno da tako ne mislim, to ne bi bilo normalno. UEFA Pro licencu imam. Jednostavno nisam čovjek onaj koji se gura sam, čekam, možda će neko prepoznat, ako ne prozna, prepozna, tu sam u Osijeku, u svom gradu, uživam sa svojom obitelji i to mi je najvažnije. Odlično, nešto ćemo kasnije o, naravno, tvom NK Osijeku i prvoj HNL, ali sad kad si ovo spomenuo, da, dosta je sklizak taj teren, ako se može reći trenera, kad si spomenuo i čak preuzet klub u prvoj ligi, nije uvijek možda za jednog trenera koji počinje tu vrhunsku karijeru, dobro sada, evo, jedan primjer mi pada na pamet, tvoj bivši suigrač i kolega Igor Cvitanović, koji kad je preuzeo Istru, Istra je ispala iz lige, znači nije ni dobro preuzeti neku momčad s kojom ćeš ispasti iz lige, pa će reći, vidi, taj trener je napravio neuspjeh. Znači, biraš ambicioznu sredinu. Ne bojim se rada, ne bojim se preuzeti ekipe. I Marsonija je bilo u nezavidnoj situaciji, mogao sam imati neuspjeh i to ne bi bilo za moje ime sigurno dobro. Ne bojim se tog rada, nego ne želim preuzeti nesređene i neambiciozne sredine. Dobro, evo, mi ćemo sad prije nego što nastavimo razgovor otvoriti telefone za vas, cijenjeni gledatelji, ako se želite uključiti u ovu nogometnu temu, naš gost je Robert Špehar, danas trener NK Marsonije, hita i proljeća, možemo reći, u trećoj HNL Istok, ili pričati bilo što o njegovoj karijeri, o trenerskom angažmanu, o trećoj HNL, pa čak i prvoj HNL, ćemo sad nastaviti malo o toj temi pričati. Naši brojevi telefona, poznajete ih, 203-444-203-666, pozivni za Osijek 031, slobodno nas nazovite i uključite se u emisiju. Da, Robert, 36.
šesto kolo, imat ćemo kasnije prilog o NK Osijeku, tvoj bivši klub, završeno je s trećim mjestom. Često si bio ove godine i pratio utakmice i stručni komentator i analize u medijima davao i puno davao od početka praktički proljeća Osijeku šanse u borbi za vrh. Po tebi što je presudilo za ovaj rezultat i je li to neuspjeh za klub? Dobro, ja sam dosta bio sada pozivan u medije i ja kao bivši igrač i čelnik kluba, naravno da ima pravo na svoje mišljenje. Želim naglasiti da zaista kad dajem svoje mišljenje, ja nisam ni protiv koga. Znači, niti ja sam protiv trenera Bjelice, niti, ne daj Bože, želim da ga se skine ili da se ne znam koga dovede, nego jednostavno imam svoje mišljenje o nečemu što vidim. To moje mišljenje ne mora biti u pravu, ne mora se svako složiti s njim, ali ja sam jednostavno dao svoje mišljenje o ovoj sezoni. Po meni ova sezona nije uspješna, jer uspješnom sezonom ne mogu nazvati sezonu u kojoj je NK Osijek uz sva ulaganja kluba i novih vlasnika u milijonskim, u eurima odnosima ispala u prvom pretkolu konferencijske lige od ne tako zahtjevnog protivnika u kojoj u kupu hrvatskom smo ispali u polufinalu, a u četvrtfinalu smo muku mučili protiv Belupa na produžetke i penale smo prošli, gdje smo 7 kola prije kraja bili na prvom mjestu, na kraju smo završili treći sa 10 bodova razlike nad Dinamom. A i na kraju krajeva umjetnički dojam koji da je ostvaren rezultat ne bi bio toliko bitan, ali kad već rezultata nema, da smo se mogli barem uhvatiti na ono što Rijeka imala, što ju je krasila da igra možda najljepši nogomet, ni toga nije bilo. I ja jednostavno sam izrazio mišljenje i stojim iza toga da ova sezona nije bila uspješna. Dobro, ovo drugo pitanje što sam rekao, znači ipak do 3 kola prije kraja Osijek još uvijek bio u utrci za prvim mjestom. Znači što je to presudilo? Jesu li te utakmice, gubljenje bodova protiv malih ekipa, loša realizacija u napadu? Vidjeli smo kako Osijek tu nema statistiku što se napadača tiče. Možda one reakcije trenera Nenada Bjelice u ključnoj trenuci. Što je bilo ključno? Pa svega pomalo. Evo, svega od ovog navedenog. Na kraju, kažem, da je rezultat na kraju bio, da se barem uhvatilo to drugo mjesto, možda bi pokrilo to sve. A na kraju možemo naravno pričati o tome zašto na tribini na kraju krajeva imamo po 2000 ljudi, zašto nemamo 8, osim na nekom derbiju kad se igra. Jednostavno nije napravljeno ono što se trebalo. To ne znači da nije bilo dobri stvari, to ne znači da je trener Bjelica da je loš trener. Da li on treba ostati ili ne, tu su klubski čelnici, ali ja kao navijač i bivši igrač smatram da se moralo bolje. Uprava kluba, koliko vidim, sve želje do prije 7 kola koje je trener tražio od Saktaša, od Lovrića, od produženja ugovora s Nejašmićem, od produženja ugovora sa Mjerezom, dovođenja igrača po želji stručnog stožera su uglavnom ostvarena. Na kraju ne kažemo da je bio imperativ možda prvo mjesto, ali sigurno se moralo barem u kupu ili u konferencijskoj ligi napraviti jedan iskorak. Da, sigurno. Robert, evo kad pričamo o tome, rekao si kao navijač, bivši igrač, bivši kapetan, bivši predsjednik kluba, pa sigurno imaš ambicije danas sutra ponovo vratiti se u svoj matični klub u NK Osijek. Možeš i na funkciji trenera i sportskog direktora, ne vjerujem više da želiš biti predsjednik, jel tako? E sad, s obzirom, to sam, možeš sami odgovoriti, Nenad Bjelica, i sigurno složit ćeš se uz tvoje ime, možda dva najbolja i najveća imena NK Osijeka od Hajnela. Kako bi vi, vas dvojica, ili bi mogli surađivati zajedno u klubu? Pa ja sam iznio svoje mišljenje i mogu ga ponoviti. Mislim da klub ranga NK Osijeka, pogotovo sad sa novim vlasnicima koji imaju tu financijsku moć, mora biti jači i u tim strukturama. Ne može sve pas na leđa samo trenera, da bude i trener i sportski direktor i menadžer. Misliš da je prevelika obaveza za to što je... Pa na kraju krajeva i sam Bjelica je priznao da nije očekivao da je to toliki opseg rada i da mu treba pomoć. Gledamo velike
evropske klube u jednom Bayernu bude po 5-6 bivših igrača, zvijezda, bivših koji obnašaju razno razne funkcije i naravno pomažu klubu da na svim nivoima bude na visokom nivou. Po meni sigurno da tu ne, ima mjesta ne samo da se dovede, ne znam, sportski direktor, tu još treba imena, još treba pojačati to sve. Previše je palo na leđa trenera Bjelice. Trener Bjelica ako ostane na godinu, se mora fokusirati na momčad, mora se fokusirati na rezultat, a sve ove ostale obaveze moraju biti neki još ljudi koji će to moći mu pomoći. Tako je, brzo nam je vrijeme i dalje. Još jedno pitanje u vezi Bjelice, sada NK Osijeka. Tvoje mišljenje, s obzirom, Robert, da si bio predsjednik, znači, znamo ovo nezadovoljstvo, Nenadovo što je istaknuo, nereakcijom nekih čelnih ljudi kluba pa prema HNS-u, odnosno sudačkoj organizaciji. Ti da si u tom trenutku bio u čelništvu ili, dobro, vlasnici su sada Mađari, znamo i njihovu politiku, ako to ne žele, ne žele, ali je li on to u pravu po tome i je li bi ti reagirao? Sigurno ne bi možda ni sjedio i šutio da se Osijeku neke greške koje su se događale, sudačke greške, dogode. Kakav je tvoja reakcija bila? A dobro, Bjelica kao trener, ako je uvidio neke probleme u klubu, naravno da mora reagirati. Jednostavno, mislim da je bio promašen tajming i nije se trebalo iznositi u javnost u situaciji gdje smo još bili u situaciji da budemo prvaci. Mislim da je na kraju pokazalo se da je to ipak malo i doneli nemir u ekipi i odrazilo se na rezultate. A i u tom smislu da kad se neka sudačka pogreška ili kontra Osijeka i tako dalje, previše toga se bacilo na leđa trenera koji mora biti fokusiran, kažem, na momčad, na te stvari, a ne na ove sporedne stvari. Tu mora biti neki čovjek, jedan, drugi, treći, koji će preuzeti da odgovori i HNS-u i sudačkoj organizaciji, a da trener bude fokusiran na momčad i na rezultate. To je moje mišljenje. Naravno, tu su vlasnici i čelnici kluba koji će na kraju sjesti. Mislim da se mora napraviti sastanak, mora se napraviti rez, mora se možda i dovesti novi ljudi u klub, u tom smislu sportskom. To je sve za dobrobit kluba. Svi mi želimo samo dobro klubu. Naravno, i trener je rekao da radi se za dobrobit kluba. Nažalost, isteklo nam vrijeme emisije za kraj samo. Puno sreće u ovoj posljednjoj utakmici da budete prvaci treće HNL Istok, da ostanete taj hit prvenstva, a onda evo i u karijeri što reći, da napraviš ono što želiš već od sljedeće sezone, ako i bude drugi klub, da napraviš taj neki iskorak i vjerujem da će ti se ambicije ostvariti. Hvala. Možda neka poruka za kraj ili nešto? Ma hvala puno i kažem, želim Osijeku, NK Osijeku, bolju novu sezonu, a tako isto i moje Marsoni. Hvala još jednom, evo i tebi, iste želje za tebe i za klub. Puno hvala na gostovanju, Robertu, u emisiji. Cijenjeni gledatelji, bila je to malo opširnija i duža tema o nogometu, naravno treća i prva HNL. Mi ćemo sad ostati pre prvoj HNL i ovoj temi što smo zadnje sa Robertom pričali o NK Osijeku, ali pokazati detalje sa utakmice 36. kola posljednjeg u Velikoj Gorici. Vjerujem da su svi pratili, 1:1 je utakmica završila. Osječani su gubili pa izjednačili, na kraju ostali s igračem manje. Što je sve o toj utakmici kazao, ali i o cijeloj sezoni, trener Nenad Bjelica, ali i kapetan Mile Škorić, pogledat ćemo u razgovoru sa našim kolegom glasnogovornikom Marijom Mihićem i pogledati detalje s te utakmice, pa se vraćamo u studio. Hoćemo li sada vidjeti pogledak i pakne? Dobra tekma, dobra. Kifla, daj donesi još 3 pive. Kifla, pa šta je ovo? Pa ovo je zaleđe, čovječe. Nije stari. Čisto zaleđe, gle. Pa stavio je pive u frizer. Majde, kifla na klupu. Prvi službeni sponzor HNS sudaca i VAR sobe. Prvo hrvatsko pivo, pivo prve klase. Logično je s kapetanom razgovarati i nakon ove utakmice jer je posljednja u ovoj sezoni. Mile, remi u Velikoj Gorici bilo je iznimno vruće na samom početku. Sparina je doduše kasnije popustila. Zanimljiva utakmica, dosta onako uzbudljivih situacija i na jednoj i na drugoj strani. Je, slažem, dobro ste rekao, stvarno nije mi jasno za ovaj termin da se igra, malo je, stvarno je vruće, nije jednostavno. Ljudi misle da je to samo tako jednostavno doći i igrati po ovakvim uvjetima, nije, ali to nam ne treba biti alibi. Ima i bili isto, a oni su bili, što želim naglasiti danas, prvo poluvrijeme agresivni, brži. Kažem, da li su se bolje prilagodili, to nam ne smije biti apsolutno alibi i zasluženo su vodili. Dok drugo poluvrijeme kad smo se mi digli,
digli smo agresivnost, ono što nismo imali, stajali bliže igraču. Odmah smo zabili gol i u toj nekoj dominaciji gdje smo zabili, imali još, ja mislim, igru, više od igre, nismo onda njima dozvoljavali. Nažalost, dobijemo crveni karten i onda se opet teško bilo. Golčinu je Jovičić zabio, moramo to priznati kao stoper, jer rijetko u takvim situacijama, ali složit ću se s ovim što si rekao, kako su minute odmicale, Osijek je preuzimao kontrolu utakmice, imao dosta tih šansi, polušansi, koje su se i prije gola mogle realizirati. Prvo da se ostane na gol, što se kao apsolutno gol je predivan, ali dečko je palio jer ga nismo izašli iz bloka, ali to je ono što kažem, prvo poluvrijeme smo bili predaleko od igrača, neagresivni, ono što nas inače krasi i to kažem, ovo je stvarno ogledalo kako ne trebamo i to nam je šef ukazao, mislim, svjesni smo bili sami i onda smo digli agresivnost, digli ritam, nije lako, kažem, nije bilo lako, ali evo, i te poluprilike i prije tog smo možda smo mogli zabiti koji gol više, ali evo, na kraju mislim da je realan. Mila, što se same sezone tiče, evo, pokoja rečenica na kraju, koliko si ti kao kapetan momčadi zadovoljan? Pa zadovoljan sam do onog trenutka, do, ajmo reći, tih zadnjih 5 kola. Stvarno, dečki su ginuli, svi smo ginuli, mi, stožer, stvarno, navijači i njima se zahvaljujemo na podršci tijekom cijele sezone, stvarno svakom čast i ovdje su došli po suncu. Tako da, kažem, ginuli smo i tad, ali nešto se dogodilo da jednostavno, da li smo pukli pod pritiskom, pod ne znam čim, jednostavno, žao mi je bilo da smo samo tako se raspali, kažem, nismo zaslužili, ali opet, ne umanjuje da smo odigrali stvarno dobru sezonu. Dosta toga je ovisilo u zadnjem redu i o tebi, nije te bilo u kritičnom razdoblju sezone. Bez svakoga se može i mora u datom trenutku, ali bio je to hendikep za Osijek. Pa dobro, to vi tako možda gledate. Mislim, kažem, drago mi je zbog toga da ljudi misle da falim i uvijek želim pomoći ekipi, ali ne bi bilo fair da kažem ovi dečki koji su igrali od Braleta, Slavka i Čebe koji uvijek igrali su stvarno odlične neke utakmice. Tako da, kažem, da li je pek zbog koje kakvih stvari, ja sam se evo, još uvijek nisam na 100%, vraćam se, pomažem ekipi koliko mogu, taman mi je dobro došao ovaj predah da odmorim i da skupim baterije i napunim za sljedeću sezonu. Nenade, odigrano je i tih posljednjih 90 i nešto minuta, Osijek nije izgubio u Velikoj Gorici, doduše nije osvojio na sva 3 boda, je li ovaj remi možda i najrealniji ishod ili je Osijek mogao i više? Pa mislim da smo po šansama mogli više i da je bilo malo samo sreće. Mislim da smo mogli do pobjede, zabili su nam europski gol, šut s 30 metara u ražlje, praktički nam nisu, osim one prve početne šanse, nisu ništa stvorili kad je dosuđeno zaleđe, nismo previše dali Gorici, s druge strane imali smo jako puno dobrih situacija, ali ono, cijela sezona je ovakva, to je stvarno nemoguće šta mi možemo promašiti i koliko nam treba da bi zabili taj gol i onda ta lopta uđe u gol zato što je nekog dirala na putu prema golu. Mi valjda samo tako možemo zabiti gol. Ali generalno zadovoljan sam, iako je malo prvo poluvrijeme bilo malo slabije, generalno sam zadovoljan sa onim što su dečki pružili danas. Drago mi je da je Cvijanović debitirao, da je Barri odigrao dobru utakmicu, pokazao da se na njega može računati, tako da puno pozitivnih stvari. Toliko situacija gdje smo s loptom u 16-tercu, možda bi neka druga ekipa iz polu šanse zabila. Zaista se mučimo, evo i sam si opisao način na koji smo zabili za izjednačenje, ali opet, apsolutno je i ovaj rezultat puno bolja opcija nego da se sezona završila porazom. Pa mi smo situacija kao što njihov šut u Raši imali 15 sigurno, ali nama u sezoni nije ušao takav udarac. Tako da, bože moj, to je taka sezona, moramo dalje možda napornije raditi, više raditi da bi tu dozu sreće zavrijedili. Naljutila te malo situacija u tih posljednjih 10 minuta, onaj start Lovrića je završio crvenim kartonom. Šteta u kontekstu iduće sezone jer ga sigurno nećemo imati na samome startu. Šta je tu je, mislim, moramo to prihvatiti i bože moj, idemo dalje. Generalno, evo, samo jedna rečenica još za kraj. Ne kao osvrt, nego tvoje zadovoljstvo. Pa vidi, zadovoljan sam. Ipak je ovo onako, nakon prošlogodišnje sezone, druga najuspješnija u povijesti kluba i možemo biti s tim zadovoljni. Imali smo velike konkurente u Rijeci, Hajduku i Dinamo. Oni su za ovoliko bodova koliko su ispred nas i bili bolji od nas. Tako da na tome im treba čestitati. Mi prionit radu na godinu, pokušati se još bolje pripremiti i pokušati u sljedećoj sezoni biti još uspješniji.
Da, čuli ste sada, na odmoru su svi iz kluba do 13. lipnja, tada je prozivka, vjerujemo i trenera Nenada Bjelica, to će se službeno uskoro još i potvrditi. Ostaje li trener, pratit ćemo naravno sve to što se događa, mi moramo i dalje krenuti s prilozima, jer ih još imamo dosta. Prelazimo na američki nogomet, u subotu je bio interdivizijski turnir u Osijeku, gdje je Osijek Enos bio domaćin ekipama iz Hrvatske, ali i susjednih država. Kako je to sve prošlo, pogledajte u razgovoru sa trenerom kluba Matejom Miloknojom. Matematički smo mi sigurni za završnicu, tako da u tom pogledu nas ova poraza ne znači ništa, ali opet nikad ne želiš izgubiti. Igrali smo 100%, dali smo sve od sebe, utakmice se snimala, imat ćemo analizu, vidjet ćemo gdje se pogriješilo, ali treba čestitati Dubrovčanima, dečki su došli ovdje, potegli su. Znamo svi koliko je Dubrovnik udaljen od Osijeka, došli su ovdje, odigrali su mušku utakmicu i svaka im čast na pobjedi. Dobro, malo ekipi ove sezone, doista dobri rezultati, evo završnica vam se smiješi, idete po taj najviši plasman, barem finale ili neku medalju, jel? Da, svakako. Bilo je na početku sezone, smo se dogovorili interno, poslali smo neke planove koji do ove sezone nisu bili realni. Napravili smo neku rekonstrukciju strategije koju smo do sad upražnjavali, koja nije se pokazala kao toliko efikasna. A ovo novo što radimo se pokazalo, tu je ključno to što nismo nijednog igrača izgubili. Znači, ipak mi smo grad iz kojeg se više odlazi nego dolazi, tako da svake godine smo imali jednog, dvojicu, trojicu koji su odlazili što na fak, što na posao van ili u Zagreb, Split, nije bitno. Tako da ove godine smo prvi put ostali na okupu, napravili smo novu strategiju koja se pokazala kao plodna i skor to pokazuje. I popularnost tog sporta, vjerujem, raste, u momčadi je zadržana, ali je to cilj u budućnosti, dakle zadržati ekipu i još ove nove koji dolaze i u školu i ovdje u klubih, još više, ajmo reći, onako naučiti da budu bolji, jel? Naravno, da cijela sad jedna serija igrača završava srednju školu, znači sad su četvrti razred, neki su već najavili mogućnost odlaska na studiranje van Osijeka, što me predstavlja problem, ali ponukani rezultatima, a i dečki sami po sebi su dovukli još neke svoje prijatelje, imamo sad tu neku bazu, većina njih je došla za njih mjesec dana, tako da nisu imali prilike sad odigrati, jer prerano je da ih odmah pustimo u igru utakmice, ali da, definitivno su pokazali potencijala na treningu i mislim da na godinu možemo biti samo jači, a što se tiče ove jezgre sada, definitivno cilj nam je prvo mjesto. Sad, hoće li to biti ili neće, To nam je cilj, sve manje od toga smatramo neuspjehom. Da, samo vam to fali, imate već trofiju juniorsko ili tako, čak i u onom teklu? Da, tako je, ovo je jedni trofej koji fali. 2015. smo bili tekl prvaci, juniorsko smo osvojili, mislim, 2016. i od onda je u flegu. Bili smo već dio završnice kad se igralo sa 10 ekipa. Nažalost, tada smo, mislim, 2 ili 3 godine zaredom završavali kao četvrti. Znači, ta prokleta drvena medalja. Ali evo, ove godine, kažem, pucamo visoko, konsolidirali smo se i mislim da ako ćemo ikad nešto napraviti, ove godine ćemo nešto napraviti. Samo za kraj, Matej, kratko, za oni koji ne znaju pravila u ovom flegu, znači obrana, napad, što je cilj, što presudi, koliko je recimo zanimljivo, koliko može biti preokreta do kraja utakmice? Pa može biti dosta preokreta, mislim, sam cilj igre isti kao i teklo, znači osvojiti prostor i doći u suparničku end zonu, posljedići polaganje, isto kao i u ragbi, u američkom nogometu teklo verziji. Ja bih čak rekao da je možda malo dinamičnije, slično kao mali nogomet nasport velikog nogometa, manje je ljudi, manje je teren, brže su izmjene, obrana, napad, znači sve to brže ide, puno je veći su poeni, znači više poena se postiže, tako da iako je nama ove godine obrana veliki, veliki poticaj dala. Mislim da se neće kad je jedna obrana u ligi tako dobro igrala. Ipak je u ovom kontekstu napad glavni i napad dobiva utakmice baš zato što ima jako puno posjeda, jako puno prilika za zabit poene. Ali evo, kažem, ove godine obrana se nosila. Nisam iskreno ni ja očekivao da će biti toliko dobri, jer će se toliko nositi, a onda napad tu ima puno lakši posao, jer oni po prirodi su u ovom sportu oni koji rade razliku. Kad se tu doda još onda vrhunska obrana, to je, rezultat je očigledan.
da je to sjajna sezona i za osječke topove. Naravno, pratit ćemo do kraja prvenstva, imaju šanse boriti se i za medalju, ali zašto ne i za prvo mjesto u flegu, i puno im sreće želimo, to ćemo sve naravno pratiti. Mi se okrećemo sada futsalu pa tenisu. Naime, igrači Osijeka, već smo rekli u uvodu emisije, svladali su Torcidu sa 6-2 i skočili na prvo mjesto kvalifikacije za povratak u prvu ligu. Vidjet ćemo kako je to bilo u dvorani Zrinjevac, još je jedno kolo ostalo do kraja u Šibeniku. Osječani ne smiju izgubiti ako žele povratak u elitni razred. I tko je pobjednik teniskog muškog Futures Osijek Opena u muškoj konkurenciji, pogledat ćemo u prilogu o tenisu. Igrači futsal Osijeka odigrali su još jednu odličnu i efikasnu utakmicu, i to pred svojim navijačima, a pomogla im je značajna podrška kohorte koja je bučnim skandiranjem i navijanjem gurala bijelo-plave do pobjede. Tvrda utakmica protiv Torcide koja je u Osijek došla s prvog mjesta na ljestvici, a onda se sve otvorilo u 19. minuti kada je jedini gol u prvom poluvremenu zabio Šalaj. Osijek je u nastavku bio odličan, zaredao je u kratkom razdoblju sa još 3 pogotka preko Popovića, Lime i Damjanovića. Gosti su tada počeli igrati s igračem više, pa bez vratara smanjili na 4-2. Ali Osijek je s još 2 gola preko Damjanovića i Dakića završio utakmicu sa 6-2. Uz 2 gola Damjanovića, Brazilac Lima je bio ponajbolji igrač utakmice sa nekoliko asistencija. Osijek je ovom pobjedom skočio na prvo mjesto kvalifikacija, no još nije sve gotovo, odluka će pasti u posljednjoj utakmici. Prvo bi čestito ovoj predivnoj publici koja nas je nosila svih 40 minuta. Mislim da se ispriloženo vidi da smo dali svaki atom snage i srca i svega što se može dati na jednoj utakmici na terenu. Kažem, ova utakmica nam znači puno toga, sad smo na prvom mjestu. Sa prvog mjesta s puno samopouzdanja idemo u Šibenik idući vikend tražiti najmanje neriješeno, ali idemo na pobjedu da ostanemo na tom prvom mjestu i da suvereno uđemo u najviši rang u prvu ligu. Osječani će u Šibeniku loviti prvu ligu, odnosno treba im jedan bod da to osiguraju, jer 3 kluba su u igri i ako se dogodi da izgube, Osijek može ispustiti i prva 2 mjesta na ljestvici. Bila bi to prava šteta za osječki futsal, koji je pokazao i publikom i kohortom na Zrinjevcu da ovaj sport zaslužuje elitu, a pokazali su to i dečki na parketu dvorane Zrinjevac. Odličan tenis u Osijeku, 2 tjedna natjecanja završen je muškim finalem u kojem je drugo postavljeni Ukrajinac Vladislav Orlov, inače 506. na ATP listi, svladao Mađara Matvasa Fuela 948. na listi u 2 seta sa 6-1 i 6-2. Turnir u Osijeku bio je iz Future serije nagradnog fonda $25,000, a gotovo svi posjetitelji i gosti su oduševljeni uvjetima na osječkom Perivoju. Ukrajinac Orlov je bio vrlo odlučan i fokusiran u finalu. Fuele je morao odigrati svoj najbolji tenis danas i pitanje je da li bi to bilo dovoljno, ali Mađar je bio puno umorniji od Orlova, tako da nije ni imao velike šanse protiv Ukrajinca. Organizatori iz osječkog tenis talenca su zadovoljni odazivom ljudi sa njihovim reakcijama i pohvalama za organizaciju. Posebno ističu djecu skupljače loptica koji su dobili novo iskustvo tijekom nastupa u polufinalima i finalima. Svi igrači su oduševljeni i jako zadovoljni sa prijemom u Osijeku od gostoljubivosti, rezervacija smještaja, osiguravanja termina za treninge, sa ljepotom Perivoja te ambijentom, kao i sa kvalitetom terena i uslugom svih uključenih u organizaciju. Puno su pomogli i grad Osijek i županija Osječko-baranjska, a ovaj turnir samo je pokazao i potvrdio kako se tenis vraća na velika vrata u Osijek i kako će Osijek uskoro opet biti domaćin ponekog velikog događaja u ovom sportu. Doista sve pohvale organizatorima ovog velikog tenis događaja koji je trajao 2 tjedna, naravno iz tenis kluba Tenis Talent Osijek. Mi ćemo se u onom posljednjem dijelu emisije sada okrenuti oktanskom sportu, automotosportu. Naime, slijedi prva utrka od 2 u sezoni koja se događa u osječkoj zračnoj pisti Osijek Čepin, dakle Auto Street Race Show u organizaciji Autokluba Slavonije. 27. izdanje tog velikog događaja sljedeći vikend. Bila je danas konferencija za novinare, o čemu se točno radi, evo najava tog događaja, pogledajte. Moram samo reći da
Ovaj iznimno atraktivan i zanimljiv sport je u velikom usponu u Republici Hrvatskoj. Osijek je pak perjanica i Street Race Show baš u gradu na Dravi najbolje je okupljalište vrhunskih vozača diljem Europe. Najbrži od najbržih pro klase, vozači koji skupljaju bodove na najvećim natjecanjima sa vozilima do preko 1500 konjskih snaga pravi su mamac za publiku i ljubitelje ovog adrenalinskog sporta. Otvorili smo online prijave i za sad smo na 116% popunjenosti zračne luke, tako da morat ćemo malo na tome raditi. Ali da, jako smo zadovoljni, eto, mjere su popustile, napokon eventi se vraćaju u onaj neki stari duh, tako da očekujemo jako, jako dobar event. Osijek je postao centar regija, prepoznali su to i u gradu i županiji koji podržavaju ovaj veliki sportski događaj, a Osijek će i ove godine biti domaćin dviju utrka. Svaki vikend događaj privlači preko 5000 posjetitelja, a on je važan za grad ne samo u sportskom, nego i turističkom, odnosno gospodarskom smislu. Jer je to bila najpoznatija utrka i je ostala, kažem, u ovom dijelu Europe i zasigurno smo zadovoljni zbog toga, a ono što ćemo svakako u budućnosti u suradnji sa Autoklubom Slavonija pokušati još više i promovirati utrku, ali osigurati bolju infrastrukturu, još veću podršku kako bismo evo i samo ovu utrku koja, kažem, već 27. put sada se odvija, dakle, itekako već tradicionalna, digli na jednu višu razinu i omogućili daljnji razvoj. Uvjeren sam da će mnogi ljubitelji auto utrka, ali i svega onoga što je ovdje pripremljeno i tuninga i stajla i svega onog što ljudi su marljivo radili tijekom čitave godine da se pokažu vidjeti, pozivam sve da dođu u Osijek i da se priključe na ovim aktivnostima. Velik broj ljubitelja oktana i adrenalinskog sporta sigurno će okupirati zračnu luku Osijek-Čepin, gdje će subota i nedjelja biti poprište natjecanja u utrkama ubrzanja na 402 metra, automobila i motora, pa i street style natjecanja i svih ostalih popratnih sadržaja koje nosi ovaj vrhunski automotosport koji je i pod okriljem Hrvatskog auto i karting saveza. Nema sumnje, Osijek izrasta u pravo središte oktanskog sporta za koje će postojati još bolji uvjeti, čuli smo i od čelnih ljudi grada i županije. Vidimo se za vikend na Čepinskoj zračnoj luci. Eto, za kraj još jednom poziv svim ljubiteljima ove vrste automotosporta za vikend, Čepinska zračna luka u subotu i nedjelju, taj veliki događaj u tom sportu. Ne samo to, sljedeći tjedan će biti bogati rukometom, nismo spomenuli završnicu borbe za prvaka Hrvatske, Nexe Zagreb, igra se nakon poraza Nexea u Zagrebu u srijedu, još jedna utakmica u Našicama koja može biti odlučujuća. Pratit ćemo i to, rukometašice Osijeka su u subotu domaćin, zaključuju sezonu sa posljednjom domaćom utakmicom, dakle, i polako eto završavaju prvenstva u većini sportova. Naravno da ćemo sve to pratiti u našim emisijama i u petak imamo ponovno sportske teme dana. Hvala na pozornosti, cijenjeni gledatelji, za ovaj ponedjeljak i doviđenja. Pokrovitelj emisije Pun pogodak.